čovjek za kojega vlada uvjerenje da je srušio diktatora Slobodana Miloševića, a sada već bivši partijski suborac Vuka Draškovića, od njega je nešto određeniji u ocjeni održanih skupova. Ravna gora ravnogorcima i potomcima ravnogoraca. Ravna gora je naša, ja sam ravnogorsko dete. Meni su na Ravnoj gori ostali kosti pola familije. Ne može neko ko je iz protivničkog tabora da sad veliča. Njima je Ravna gora služila kao neka prolazna stanica, kao što mu je služila i monarhija. Evo, juče na saboru više nije pomenuo monarhiju. Imao je i apsurda, na primjer, juče je Vuk isključio iz stranke generalovog unuka, a danas dolazi na Ravnu goru na spomenik generalu. Prema tome, ne znam na što to sve liči. Dojam je da ovaj sve žešći raskol vođa u pokretu baštinika ravnogorskog četničkog pokreta njegove pristalice još uvijek ne osjećaju. No likovi Draže Mihajlovića i najtraženijih haških bjegunaca Karadžića i Mladića, koji se nude u raznim formama i oblicima na štandovima vašarskog tipa, posjetitelja ovoga ne baš civiliziranog okupljanja dojam je drže u uvjerenju da je kontinuitet ravnogorske krvave politike iz Drugog svjetskog rata sačuvan agresijom na Bosnu i Hercegovinu. Tekovina nastala na zločinima i genocidu sljedbenika haških bjegunaca Karadžića i Mladića je dakle ono na što se ozbiljno računa u zamjenu za izgubljeno Kosovo. A ja mislim da mi to mora da vešemo i da kažemo, ako oni imaju pravo, ako oni mogu, jer su većinski, da donesu šta hoće, i mi tražimo da isti uslovi budu i u Republici Srpskoj. I mi smo tamo većinski, pa ako oni već mogu, možemo i mi. Dakle, nedvojbeno je jasno da ravnogorci znaju što im je cilj i kako ga postići. Naručili smo lijepo vrijeme. Od vas lijepo vrijeme. Pa, naručili smo lijepo vrijeme. Pozvao sam vas večeras ovdje da ukažemo veliko poštovanje i zahvalnost ministru Iliću za sve što je učinio i za nas kao ljude i za ovu zemlju u cjelini. U proteklih godina, vi sami znate, učinjeno je više sa Veljom Ilićom, sa Koštunicom, sa ovom našom zajedničkom vladom, nego unazad na 50 godina. I još jednom ponavljam, 20. januara navečer vidjet ćemo koliko smo ljudi. Velja je učinio puno za Sandžak, puno za Bošnjake, da vidimo mi koliko smo ljudi. A ja znam da smo ljudi.